Nezavisna kandidatkinja za splitsku gradonačelnicu Marijana Puljak i službeno je predstavila svoju kandidaturu te svoje zamjenike Daniru Matošić-Matičević i Ranka Milića. Za pametne ljude i pametan grad naziv je građanske inicijative koja je kao svoju kandidatkinju na predstojećim izborima za gradsku vlast predstavila Marijanu Puljak. Puljak je najavila kako njena nezavisna lista od Splita želi stvoriti grad povjerenja i suradnje na svim razinama. Dok ostali predstavljaju programe iz prošlosti, Marijana Puljak i njena lista nude realnu viziju Splita budućnosti, rečeno je na službenom predstavljanju kandidature. Okupila sam grupu ljudi koji evo, žele promjene u svom gradu, žele uložiti sebe, preuzeti odgovornost za vođenje ovog grada. Predstavljamo nove ljude koji evo do sada nisu bili na političkoj areni u ovome gradu. Znači ovih 20 godina nekako se uvijek iste grupacije ljudi se smjenjuju i vladaju gradom i nismo zadovoljni kako to izgleda. Želimo promjene, želimo usmjeriti viziju ovoga grada, imamo viziju kakav grad želimo. Prvi korak je dakle okupiti sve ljude, povezati, umrežiti sve ljude. Dakle ima ljudi, evo kažemo u nekim razgovorima do sada razgovarali smo s raznim i gospodarstvenicima, sa udrugama. Prvi problem koji svi oni ističu je zapravo povjerenje gradske uprave. Znači, gradska uprava proaktivna, otvorenih vrata koja ih želi saslušati. Nitko nije navodio problem, nema se novaca, nemamo investicija, nemamo ideja. Ima ideja, ima projekata, može se privući novac. Jedino je pitanje jesu li vrata gradske uprave otvorena za sve prijedloge. Puljak je još jednom predstavila pametan grad kao koncept koji je već poznat u svijetu, a ljudi s ove liste ga žele primijeniti na Split. Sastoji se od 6 modula: pametno življenje, pametna ekonomija, pametna pokretljivost, pametna uprava, pametna gradogradnja i pametni ljudi. Primjenjivanjem tih modula Marijana Puljak želi od Splita učiniti grad u kojem je ugodno živjeti. U tome će joj pomoći ljudi okupljeni na ovoj nezavisnoj listi, za koje je rečeno kako nisu vični politici i politikanstvu, ali su stručni i uspješni u svom području djelovanja. Splićani su izgubili povjerenje u gradsku vlast, a vlast je izgubila povjerenje u Splićane, tvrdi Puljak. Recept za vratiti izgubljeno povjerenje ima kandidatkinja za dogradonačelnicu Danira Matošić-Matičević. Ono što Splitu nedostaje, to je jedan sustavan plan razvoja. Građani nemaju povjerenja u stvari koje se odvijaju stihijski, u improvizacije. Boje se da sve investicije koje se pripremaju ili koje nam dolaze da su štetne na neki način, da nisu od koristi za grad, nego da zapravo investitori koji dolaze samo gledaju kako će ostvariti svoj profit, a da gradska uprava ne zna s tim izaći na kraj zapravo zato što nema jasnoga cilja, jer ne zna u kojem smjeru bi se grad generalno trebao razvijati za duži period, znači dugoročno, za sljedećih 10 godina, 15, 20, 50. I zbog toga mislim da je zapravo to način da za početak počnemo sa izradom znači strategije prostornog razvoja. Drugi kandidat za zamjenika gradonačelnice, Ranko Milić, je predstavljen kao čovjek čiji je zadatak osigurati sredstva za financiranje ovih modernih ideja. Može se pohvaliti s preko 60 projekata koji su financirani iz raznih fondova. Split obiluje projektima i infrastrukturnim i soft projektima. Znači, Split kao grad ima čitav niz projekata koji su atraktivni za financiranje kroz europske fondove, kao što je projekt Marijan, kao što je znači, cijela revalorizacija cijeloga područja Marijana u turističke svrhe, zatim Dioklecijanova palača koja u stvari vapi za jednim cjelovitim pristupom i u smislu obnove i reprezentacije, odnosno interpretacije, odnosno promocije kao jednog globalnog atraktivnog spomenika kulture koji bi u stvari mogao privlačiti goste cijelu godinu u Split i omogućiti jedan zaista kvalitetni razvoj i turizma i gospodarstva u Splitu. Uglavnom, ne samo europski fondovi, nego i privatni fondovi i odnosno i privatne izvori financiranja su raspoloženi u Splitu ako postoji jedna jasna strategija i pravila igre koja će se definirati tako da zaista svaki igrač može na taj način ostvariti pristupat određenim resursima i ostvariti interese koje su zajedničke i gradu i samom investitoru. Nezavisna lista Marijane Puljak je predstavljena kao lista za one koji misle kako nemaju za koga glasati. Svima njima poručuju: imaš za koga, imaš za što. Za pametne ljude, za pametan grad, poručuje Marijana Puljak.